Ah, ta obnova. Kad će se to malo zahuktati, pitaju se neki ili se više ni ne pitaju jer misle da nje ništa. A onda se ujutro ukazao resorni ministar Ivan Paladina. I pazite sad ovo. Pohvalio čovjeka koji je sam dignuo kredit od nekoliko desetaka tisuća eura, sam skupljao donacije od firmi i sam krenuo u obnovu. Dakle, ministar i njegov PR tim su izabrali nekoga tko si u ovoj krizi može priuštiti takav kredit i onda se to predstavlja kao neki ogledni primjer s velikom pomoći od strane države. Međunarodna, evropska iskustva u obnovi nakon potresa, većina toga se obnavlja putem samoobnove. Nigdje, i to često zaboravljamo, često zanemarujemo, nema primjera u Europi gdje se država toliko financijski i organizacijski uključila u obnovu. A nemojte se ljutiti, dosta to hvalite, da znate, ne mogu ljudi mnogi dignuti. Upravo to sam htio. 100 tisuća eura. Apsolutno, apsolutno. U tome je problem. To je najveći problem, jer nisu svi kreditno sposobni. Evo, na sreću supruga i ja smo kreditno sposobni, jel? Pa smo uspjeli to dići. Nismo imali prijašnji kredit, tako da smo uspjeli ovoga na taj način. Znači, po ministru Paladini je idealan model da netko kome je kuća stradala u potresu ili ima jako puno novaca ili je jako kreditno sposoban, pa će onda on sam sebi obnoviti kuću, a eto država će mu vratiti dio uloženog novca. Tako su ministar i njegov PR tim pozvali novinare ispred obnovljene kuće na adresi Selišće 27, čiji vlasnik Igor Krač je sam sveukupno uz kredit uložio čak 1.200.000 kuna za obnovu svoje kuće, a država će mu vratiti manje od pola. Suma sumarum, znači sve zajedno, 1.200.000 kuna će sigurno doći. Znači samo ovo što vi... Ne, sve zajedno, sve zajedno. Ok, od toga... Znači država je znači 490.000, ostalo na nama. Što mislite, koliko ljudi na zagrebačkom području ili na Banovini ima mogućnost da uloži svojih više od 700.000 kuna, a kojim država neće vratiti i onda se to predstavlja kao pohvalan model samoobnove, odnosno pomoć od države? Eto, kaže ministar da je to najbolji model, pa jasno je i zašto. A istaknuo je ministar da je trenutno na širem području Zagreba više od desetak lokacija gdje traje konstrukcijska obnova kuća i zgrada, a pazite ovo, i tu je u igri ponajviše samoobnova. Imamo dio već završenih objekata konstrukcijske obnove. Prije svega se tu odnosi na nekoliko objekata koji su završeni u potpunosti isplaćeni kroz model samoobnove. Jedan dio je obiteljskih kuća, jedan dio je više stambenih objekata. I danas smo opet čuli obećanja o stotinama gradilišta koje bi uskoro trebali niknuti. Što je cilj? Što ste si zadali za cilj? Pa u ovom trenutku ja mogu iskomunicirati onaj cilj koji smo mi već komunicirali nakon mjesec dana mog mandata. To je da do kraja ljeta, početka jeseni imamo 200 ili više gradilišta, govorimo o ovim ozbiljnim gradilištima, znači ili konstrukcijske obnove ili gradnje zamjenskih obiteljskih kuća, da imamo 200 ili više gradilišta. Novinare su pitali ministra kakvu suradnju ima s aktualnom šeficom Fonda za obnovu, Snežanom Penović, s obzirom da je bivši ministar Darko Horvat bio, ajmo reći, na ratnoj nozi s bivšim šefom Fonda za obnovu, Damirom Vanđelićem. To što svi znaju, kakva je vaša odnos? Pa ja mislim da je odnos odličan, gospođa Snežana i ja smo, pa evo, ja mislim, posljednjih dva tjedna se vidjeli vjerojatno više od 7-8 puta. No, s čemu se još mora poraditi? Pa gledajte, ja sam sad u fondu od kad sam imenovana za vršiteljicu dužnosti, znači polovicom 12. mjeseca, to je sad evo već 6 mjeseci. I u tom razdoblju mi smo, ja bih rekla, dosta ubrzali aktivnosti fonda. A kad je u pitanju obnova u Sisačko-moslavačkoj županiji, tamo se na oko 50 lokacija izvode radovi konstrukcijske obnove, istaknuo je ministar.